Transferna tržnica ostaje užurbana za zagrebački Dinamo. Sve su oči uprte u Luku Ivanušeca prema riječima sportskog direktora Modrih. Ivanušec se smatra najvećim pojačanjem hrvatskog prvaka u zimskom prijelaznom roku, iako se detalji još dogovaraju. Sve govori da će definicija ovog romana biće poznato početkom idućeg tjedna. Luka Ivanušec ključni igrač zagrebačkog Dinama. Njegov povratak ili ostanak u klubu smatra se velikom vrijednošću, s obzirom na tehničku kvalitetu i kreativnost koju donosi u vezni red. Ivanušec se već pokazao kao igrač sposoban promijeniti tijek utakmice svojom vizijom igre, vještinom u odlučujućim dodavanjima i preciznim završnicama. Za navijače, njegova kontinuirana prisutnost u klubu predstavlja reafirmaciju Dinamovih ambicija, kako u domaćim natjecanjima, tako i u potrazi za prominentnošću u Europi. Pouzdani izvori pokazuju da bi se Ivanušečeva sudbina mogla izravno povezati s utakmicom između Feyenoord i Rangersa, koja je na rasporedu u ponedjeljak. Nizozemski klub, koji je pokazao interes za pojačanje svoje momčadi, razmišlja o strateškom potezu, prekidu posudbe ozlijeđenog braniča Neraša Casanirioa. Ako se to dogodi, Feyenoord bi napravio mjesta na svom platnom popisu, a i u momčadi da dočeka Ivanušeca, vjerojatno na posudbi. Ovaj bi potez bio ključan za napredak pregovora i definiranje igračeve budućnosti. Ako Dinamo uspije zadržati Ivanušeca, to bi bio jasan znak da je klub odlučan zadržati svoju jezgru talenta čak i usprkos interesu europskih velikana. S druge strane, bude li ga posudio Feyenoordu, zanimljivo je vidjeti kako Dinamo planira zamijeniti tako važnu figuru na terenu. Nadalje, ovaj bi potez mogao utjecati na druge klubove da preispitaju svoje strategije na tržištu transfera, posebno s obzirom na Ivanušekov utjecaj na međunarodna natjecanja. Navijači Dinama podijeljeni između nade i brige. Mnogi smatraju da bi Ivanušekov ostanak bio prekretnica u sezoni, koja bi učvrstila momčad kao jednu od najjačih u Hrvatskoj, no ima i onih koji se već spremaju za mogući odlazak, pitajući se kako klub riješit će ovu prazninu u veznom redu. S obzirom na to da su pregovori u podmakloj fazi i da će se ključne odluke donijeti sljedeći tjedan, budućnost Luke Ivanušeca obećava da će biti jedan od najvećih vrhunaca zimskog prijelaznog roka. A vi, navijači, vjerujete li da će Ivanušec biti veliko pojačanje Dinama ili ste ga spremni vidjeti u nekom drugom europskom klubu? Ne zaboravite lajkati, podijeliti i pretplatiti se na kanal da biste ga zadržali sa svim novostima na tržištu transfera.